Evo, dobro jutro svima, hvala vam što ste došli na ovu tiskovnu konferenciju HSLS-a. Danas ćemo zapravo, znate sami da je predizborno vrijeme, mi ćemo sumirati neke stvari koje je HSLS napravio, a i predstaviti neke politike koje HSLS misli zastupati u sljedećem razdoblju, kao što je dostupao i sada u proteklih 4 godine. Danas na tiskovnoj konferenciji, evo ga, sa nama se nalazi potpredsjednik stranke Mirko Budiša, zamjenik direktora Fonda za zaštitu okoliša, predsjednik središnjeg vijeća HSLS-a Aga Zlatko, načelnik općine Rešetari, dolazi iz Slavonsko-brodske županije, i ja sam politički tajnik HSLS-a, predsjednik Zagrebačke kog HSLS-a i saborski zastupnik. Da puno ne doljim, mogu se jedino osvrnuti na ono što je HSLS do sada u protekli 4 godine stavio svoje programske politike. Možemo reći da smo te programske politike ispunili. Znate i sami da smo se ovom mandatu saborskog djelovanja i sudjelovanja u koaliciji, programi koji smo mi potpisali u koalicijskom sporazumu se odnosili na prioritet naših politika, to je smanjenje poreza i prireza, transparentnost lokalne i državne samouprave, poticanje gospodarstva i što veće rasterećenje gospodarstva i građana. Također smo u proteklom razdoblju zapravo značajno sudjelovali u kreiranju HGK, znate i sami da se desila reforma HGK koja nije napravljena 30 godina, zahvaljujući tome 94,9% malih poduzetnika i poduzetnika su oslobođeni plaćanja članarine, osim ako oni to ne žele. Smanjio se broj zaposlenika i područnih ureda HGK sa 500 cirka na 230 ljudi. I znate onaj sami program što se tiče visokoškolskog i državnog klasifikacijskog okvira, zapravo inicijative 300 jednako 300 koje smo uspjeli uspješno implementirati u taj zakon, da su svi visokostručni i stručni studiji izjednačeni sa sveučilištima. Moramo mi konstatirati kako je današnja politička utakmica između političkih stranaka u Hrvatskoj zapravo lišena onih osnovnih elemenata pristojnosti, i umjesto argumentiranih rasprava, programskih sučeljavanja, mi sve više zapravo imamo omalovažavanja, vrijeđanja političkih konkurenata, i HSLS ne želi niti poticati, niti biti u takvom političkom okruženju. Mnoge stranke koje su u Hrvatskom saboru, nažalost, nemaju vlastite programske smjernice, pa djeluju i ideološki, i populistički, i demagoški, a to su odlike onih stranaka koji zapravo žele biti vječita oporba i nemaju svojstvo, odnosno hrabrost, da bi danas, odnosno sutra, preuzeli izvršnu vlast. Mi smo u ove 4 godine mandata odradili određene politike koje su nama kao stranci bile izuzetno važne, od smanjenja poreza, uvođenja transparentnosti, od reforme Hrvatske gospodarske komore, dakle svih onih nekih stvari koje smo, na čemu smo radili, nešto što se HSLS zalaže zadnjih 20 godina. Znate da se ukinuo u Hrvatskoj i prirez, to je jedan parafiskalni namet koji je opterećivao i građane i poduzetnike, tako da smo mi u biti u ove 4 godine zadovoljni sa svim onim što smo postigli, ali isto tako već sad spremamo stranku za sljedeće parlamentarne izbore. Vidi se sad već da smo mi u jednom predizbornom razdoblju, pa neću sad samo reći što se tiče parlamentarnih izbora, nego se je evidentno da mi ulazimo polako i u kampanju za europske izbore, a jednako tako u kampanju za predsjedničke izbore. HSLS će na tim izborima izaći ili samostalno ili u suradnji sa našim dosadašnjim partnerima. Neovisno o tome, mi već pripremamo vlastite politike i vlastite programe. Imamo ankete koje nam govore da HSLS sigurno prolazi barem u jednoj izbornoj jedinici, dakle siguran prolaz imamo u drugoj izbornoj jedinici po anketama koje smo proveli. I mi ćemo, ono što je najvažnije od bilo kakvih koalicijskih dogovora, a vidimo da su već razna, rekao bih, natlapanja vezano kako će ići, da li će ići SDP i Možemo zajedno, da li će se ići, ko će ići kako na ovoj desnoj strani političkog spektra ili umjereno desno-liberalnog.
Svi su počeli s određenim razgovorima, međutim, mi suprotno želimo početi i dalje s nekim našim politikama. Upravo je Mirko predstavio naše politike s kojima planiramo konkretnih nekoliko stvari, s kojima planiramo izići pred bilo koje koalicijske partnere, bilo predizborne ili postizborne. U svakom slučaju, evo, mogu danas najaviti recimo jedna od stvari kojima ćemo izići pred partnere. Dakle, sigurno ide HSLS sa prijedlogom da se neoporezivi dio podiže na 50.000 eura vezano za mala poduzeća, što je nama uvijek bilo izuzetno važno. Važan dio spektra, dakle, mi smatramo da mali i srednji poduzetnici drže gospodarstvo ove zemlje i smatramo da se prag neoporezivi u malim tvrtkama, dakle, onaj dio koji ne ulazi u sustav PDV-a, mora podignuti na 50.000 eura odmah.